Dobar dan, ja sam Patrik Ivkić, škola projedni savjetnik za nova vozila u poslanici SSI Kraljec. Ovim putem želim vam prezentirati ekskluzivno novi model Škoda Kodiaq u bronz zlatnoj metallic boji sa 150 konjskih snaga i automatskim tenskim mjenjačem. Kod ovog vozila valja istaknuti matrix svjetla, isto tako prednja rešetka sa osvjetljenim dekorativnim elementima, kromirana je. Idemo do bočnog dijela, tu vidimo 19 aluminijske naplatke, vanjska osvjetna zrcala koja su električno podesiva, preklopiva i grijana, zatamnjena stražna stakla. Idemo sada do stražnjeg dijela vozila, tu vidimo oznaku modela Kodiaq na petim vratima. Vozilo posjeduje kao stavku dodatne opreme električno otvaranje i zatvaranje poklopca prtljažnika. Dalje ispod se nalazi rezervni kotač. Vozilo posjeduje isto tako kameru za vožnju unatrag uz prednje i stražnje parking senzore. Idemo sada do same unutrašnjosti. Sjedala su presvučena tkaninom. Isto tako vozilo posjeduje memoriju sjedišta za vozača. Vozilo posjeduje 13-inčni navigacijski sustav te adaptivni tempomat, središnji naslon za ruke. Idemo sada do stražnjeg dijela. Vozilo je jako prostrano, isto tako postoji mogućnost kupnje vozila sa 7 sjedala. Automatski klima uređaj sa 3 zone regulacije. Cijena ovog vozila konkretno iznosi 46.259,20 €. Ukoliko ste zainteresirani za ovo vozilo, slobodno nas možete posjetiti u našem prodajnom salonu u Sesvetskom Kraljevcu ili pozvati na broj 0800 54 32. Srećan pozdrav!